Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ovo je Dnevnik televizije Herceg Bosne, a ovo su vijesti dana. U federaciji povećane mirovine za 11,1%. Minimalna mirovina sada iznosi 495 maraka. Nova politička previranja oko formiranja vlasti. Provjerili smo što kažu analitičari o mogućem ulasku SDA u vlast na razini federacije. U svojem proračun vlade županije Zapadno-Hercegovačke novac izdvojen za potporu obitelji s troje više djece, vlada od ove godine plaća i zdravstveno osiguranje vjerskim službenicima. Livno ostaje bez grijanja, za 7 dana s radom prestaje gradska toplana. Donosimo priču s Kupresa gdje je održano FIS natjecanje u slalomu i veleslalomu. Na početku dnevnika jedna vijest koja će obradovati sve umirovljenike. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je na prvoj hitnoj sjednici nakon usvajanja proračuna Federacije za 2023. godinu donijela odluku o povećanju mirovina u Federaciji za 11,1%, a tako umirovljenici već u ovom mjesecu mogu očekivati uvećane mirovine za mjesec siječanj. Najniža mirovina od sada će iznositi 495 maraka, a zajamčena 590. Želim reći, a ministar Vesko Doljača će o tome malo više, da ovo povećanje od 11,1% je najveće povećanje u istoriji penzijnog fonda u federaciji. Podsjetit ću vas da smo u zadnjih 10 mjeseci 4 puta povećali penzije. U aprilu prošle godine 7%, pa 3,5% u junu, pa 5% za najniže penzije u novembru i evo sad 11,1%. Briga penzionera je jedna od prioriteta u radu vlade Federacije Bosne i Hercegovine kao i samog ministarstva. To je naša obaveza. Jednostavno, znamo koliko je ta kategorija ugrožena, koliko su ti problemi koje oni imaju. Želimo da faktički pomognemo, da zaštitimo tu kategoriju. Prošle godine, pogotovo u drugom dijelu prošle godine, bila je jako visoka inflacija koja je bitno ugrozila standard i trebalo je na određen način reagovati. Ako ne bude blokada, mislim da najkasnije do kraja prvog kvartala, krajnji rok, kada parlament treba da usvoji proračun za 2023. godinu, rekao je novoizabrani ministar financija BiH Zoran Tegeltija. On je naveo da su projekcije vrlo jasne, da su izrađene u prethodnom periodu i da proračun iznosi oko 1,2 milijarde za financiranje institucija, isto toliko za servisiranje vanjskog duga. Da bi bio usvojen budžet, mora da bude usvojen globalni fiskalni okvir Bosne i Hercegovine. Globalni fiskalni okvir Bosne i Hercegovine treba da odobri Fiskalni savjet Bosne i Hercegovine. Fiskalni savjet Bosne i Hercegovine čine premijeri i ministri financija kantona, predsjedavajući savjeta ministara i ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine. Ja se nadam da će ovaj proces formiranja Fiskalnog savjeta biti brzo završen, da će biti postignut dogovor oko globalnog fiskalnog okvira, onda taj dio, kako bi rekao, manje više tehnički dio posla, ostaje na Ministarstvo financija i trezora. Naravno, Ministarstvo financija i trezora u cijelu godinu radila na projekcijama i izradama budžeta. Ono što nedostaje Ministarstvo financija i trezora jeste globalni fiskalni okvir, odnosno koliko je to sredstava, ključno pitanje koliko sredstava dobijamo sa jedinstvenog računa uprave za indirektno oporezivanje. Poslije toga je sve lako i sve će biti završeno brzo. Dovršetak procesa uspostave vlasti u federaciji doveden je u pitanje nakon što je SDP zatražio da stranka pod nazivom Za nove generacije više ne može biti članica ove koalicije. Na ovaj način otvorio se prostor da SDA uđe u federalnu vlast, što je potvrdio čelnik SDP-a Nermin Nikšić. Više o ovoj temi pogledajte u prilogu kolege Dejana Perića. Više nisam siguran hoću li biti premijer federacije, poručio je Nermin Nikšić nakon sastanka čelnika u Smorke, koji je iniciran nakon krize koja se uvukla u njihove redove, poslije glasanja za izbor izaslanika za Državni dom naroda. Kad je u pitanju stranka Za nove generacije, trojka je više ne smatra partnerom, s nama ne mogu biti u kombinaciji ni u Sarajevskoj kantonalnoj vladi, ni u federalnoj vladi, svakako na državnom nivou nisu dio te priče. Oni imaju svoj poseban odnos sa NES-om i mi nemamo ništa protiv da u toj nekoj svojoj kvoti NES s njima
sarađuje kao partnerima, prati ih, ali ponavljam, kad je u pitanju trojka, za nas više nisu partneri. S druge strane, predsjednik HDZ-a i HNS-a BiH Dragan Čović za naš je program poručio kako ipak vjeruje da će cijeli proces oko imenovanja nove federalne vlade biti okončan vrlo brzo. Ja sam uvjeren da ćemo i također razum federacije završiti na način da ćemo imati imenovano predsjednika vlade u narednih 15 dana, kao što smo imali gospođu Krišto kao predsjedatelja vijeća ministara, i da onda ostaje jedan dio rasporeda resora, recimo da to ne bi smjelo trajati duže od 20 dana. Novinar Fadel Mandal poručuje kako Nikšić ne bi trebao biti pesimist, jer je savezništvo već demonstrirano kroz parlamentarnu većinu prilikom izglasavanja federalnog proračuna. Ono što Nikšić govori o tome da nije siguran, mislim da je to u stvari više jedna razočaranost partnerima unutar osmorke. Ne bih rekao, rekao bih da je trojka poprilično stabilna, trojka, naša stranka, NIP i SDP, ali mislim da je razočaran ponašanjem prije svega ovog pokreta za nove generacije, a onda i ponašanjem stranke NES i stranke za BiH. Mislim da ih on sada želi izvući na čistinu i taj zahtjev da do ponedjeljka se skupe potpisi za da se demonstrira i da se pokaže da postoji parlamentarna većina, da je to usmjereno na to da se stranka za BiH prije svega i ne izvuku na čistinu i da pokažu gdje su i na kojoj strani. S druge strane, novinar Milan Šutalo smatra kako će na kraju ipak morati doći do formiranja nove koalicije. Koju bi činili HDZ s jedne strane, eventualno sa partnerom HDZ 90 ili HNP-om, i s druge strane uz SDP, SDA će činjenice se biti neminovan akter ili član te koalicije. Dodaje kako je iluzorno vjerovati da se bilo koja koalicija može temeljiti samo na programu. Treba program ako nema matematike. U ovom slučaju, kad je riječ o Federaciji BiH, potrebno je ispuniti tri uvjeta, dakle, da bi se formirala vlast. To znači da koalicija koja se napravi mora imati većinu u zastupničkom domu, većinu u Domu naroda i mora imati većinu, odnosno onaj kontrolni mehanizam, najmanje 11 izaslanika u svakom od tri nacionalna kluba. Osmorka, vidimo, nema taj kontrolni mehanizam i po svemu sudeći, dakle, u čelništvo federacije bit će imenovana osoba koja nije član te koalicije, to je gospodin Refik Lendo za dopredsjednika Federacije BiH. Mnoge stvari mogle bi biti jasnije početkom idućega tjedna, za kada je Nikšić najavio odluku o tome hoće li podržati Refika Lendu za potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. A da bi vlada federacije trebala biti formirana kroz narednih 15 dana, potvrdio je predsjednik HNS-a i HDZ-a BiH Dragan Čović. Čini mi se da će ipak federalna vlada u narednih 10 dana dobiti svoje obris okvire, ćemo imenovati predsjednika vlade i ja bih rekao da nikako neće iz drugog mjeseca izaći puna vlada, odnosno puni saziv vlade u svojem imenovanju. To je sad pokazivanje jedne političke mudrosti stranaka koje smo se okupili da to uradimo, primarno mislim na osmorku koju ste vi naglasili. Treba biti ozbiljan, ja mislim da ćemo mi to završiti i da će to biti jasno i našoj javnosti u potpunosti već možda do kraja idućeg tjedna. U Banja Luci je danas održan sastanak predsjednika ovog entiteta Milorada Dodika i Elmedina Konakovića. Dodik je uvjeren da će osnovni princip nove državne vlasti u kojoj su SNSD i NIP biti redovno konsultiranje i da se pokuša doći do konsenzusa. Osvrnuo se i na političke razlike između vladajućih stranaka na državnom nivou, te rekao kako je SNSD neće podržati ukidanje trošarina na gorivo. I vlada federacije, vjerujte, bit će vrlo brzo formirana zato što ćete vidjeti jedan proces koji, izvinjavam se, pokazuje da imamo većinu u vladi Fadla Novalića. Dakle, tamo sjedi 5 HDZ ministara, 4 SBB, jedan je Naroda i pravde. Ukoliko SDA obesmisli ili blokira sve ove procese, mi ćemo poneti, tamo ćemo donositi odluke kako ova koalicija želi. I time zaista ne vidim više potrebu da oni silom, novcem, ne znam šta sve ne rade, ostanu na vlasti. Ja mislim da je vrijeme da shvate da su za ozbiljnu reformu i za duboku opoziciju. A što se tiče akciza, da znate da ćemo biti protiv i na Domu naroda protiv ove odluke. Mi smatramo i matematika govori da cijena goriva u
Bosne i Hercegovine i dalje je na istom ili nižem nivou od regionalnih cijena koje gledam. I pored činjenica da je Srbija skinula akcize za 50%, cijena goriva sada u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj je jeftinija nego u samoj Srbiji. I da ne govorimo o Hrvatskoj. I to ste mogli da vidite u obračunu svega. Mislimo da eliminacijom prihoda za budžete i za fondove apsolutno smanjujemo naše razvojne šanse. Jedna od županija u kojoj još uvijek nije poznato tko će činiti vlast je Hercegovačko-neretvanska županija. Evo što je u procesu formiranja vlasti u ovoj županiji rekao Tomislav Martinović, zamjenik predsjedatelja Skupštine HNŽ-a. Cijeli proces političkih razgovora je trenutno usredotočen na ono što se događa na federalnoj razini. Znači, očekujemo da bi već danas ili sutra trebali biti potvrđeni svi kandidati koji su nominirani za mjesto predsjednika, odnosno potpredsjednika federacije. Vama je poznato da je Središnje izborno povjerenstvo već potvrdilo nominaciju gospodina Lende za potpredsjednika, odnosno do predsjednika iz reda bošnjačkog naroda, gospođe Bradare za isto takvu funkciju iz reda hrvatskog naroda, a gospodin Stojanović je prikupio dovoljan broj potpisa i njegova nominacija je trenutno u obradi u Središnjem izbornom povjerenstvu. Kad se cijeli taj postupak završi, zadaća Doma naroda da to prosjedi zastupničkom domu i da se obavi taj krug glasovanja. Znači, to je apsolutni preduvjet. Ukoliko se ta priča završi kako treba, onda slijede razgovori koji se tiču imenovanja premijera i članova vlade. Određeni previranja politički ima kad je u pitanju cijela ta priča, posebice onom dijelu što mi kolokvijalno zovemo smorka ili sedmorka. U Livnu će za 7 dana prestati s radom gradska toplana. Naime, Livanjsko komunalno poduzeće zbog nedovoljnog broja korisnika i gomilanja dugova zbog neodrživosti sustava grijanja prestaje proizvoditi i isporučivati toplinsku energiju na području grada Livna. Detalje donosi kolega Matija Barać. U Livnu će usred zime prestati sa radom gradska toplana. Naime, kako su naveli u svom priopćenju, javno poduzeće Komunalno Livno zbog nedovoljnog broja korisnika i neodrživosti sustava prestaje proizvoditi i isporučivati toplinsku energiju korisnicima na području grada Livna za 7 dana. Podsjetimo, problemi su počeli još u listopadu prošle godine, kada je gradsko vijeće na inicijativu ovog poduzeća usvojilo odluku kojom je za 100% povećana cijena opskrbe toplinskom energijom za kućanstva, te 235% povećanje cijene za pravne osobe. Kao razlog donošenja spomenute odluke navedeni su poremećaji na tržištu energenata, inflacija i problemi s dobavljačima. U tom trenutku veći potrošači, kao što su županijska bolnica i MUP, su pronašli drugi način grijanja, a uz njih i određeni broj kućanstava. 2/3 korisnika ili energije je prodano manje nego isti period prošle godine. Mi imamo ulazne troškove od 250 tisuća maraka samo sječke za ovaj mjesec i pol, a naše izlazne fakture su za mjesec i pol 11. i 12. 75.000 maraka i očekujemo fakture za siječanj nekih 40.000 maraka. Znači, ne može niti polovicu troška pokriti samo ogrijeva. O troškovima plaća uposleni, o režijama, električnoj energiji i svemu ostalom niti ne govorimo. Korisnici koji su ostali vjerni grijanju iz gradske toplane jednostavno više svojim plaćanjem računa ne mogu pokriti goleme troškove koji sustav grijanja zahtjeva. Jedini je problem sa nekih 70-80 privatnih korisnika stanova i imamo situaciju da su prihodi od tih privatnih korisnika na mjesečnoj razini 7-8 tisuća maraka, a za održavanje sustava za sječku na mjesečnoj razini treba gotovo 100 tisuća maraka. Samim tim ovakav način toplifikacije neodrživ. Tijekom sljedećeg tjedna pokušat ćemo još iznaći rješenje. A rješenje će biti teško pronaći, ponajviše zbog duga prema dobavljačima energenata na koji toplana radi. Naš dug prema njima je u ovom momentu 201 tisuću maraka i oni očekuju da se to plati. Mi nismo u prilici platiti. Zamolili smo ih još tjedan dana za prolongiramo tu prisilnu naplatu ili već obustavu ogrijeva. Znači, mi nismo donijeli odluku da nećemo grijati. Mi ne možemo više grijati, ne možemo ispoštovati svoje
obaveze prema dobavljačima sječke. Problem koji cijelo vrijeme dodatno usložnjava cijelu situaciju sa grijanjem u Livnu je činjenica da je gradska toplana u vlasništvu privatne firme, koja sama ne može i ne želi vršiti toplifikaciju. Grad Livno i komunalna poduzeća već nekoliko zimskih sezona tako praktično u tuđem vlasništvu vode grijanje iz gradske toplane, sve do sada kada su troškovi postali neizdrživi. Jedna od inicijativa je da grad toplanu vrati u svoje vlasništvo. Mi jesmo zainteresirani, jako važan projekt za grad Livno, institucije i građane, ali moramo imati transparentnu ponudu, jasnu ponudu sa jasnim detaljima da znamo u što se upuštamo i šta preuzimamo. Bez toga, znači, ne možemo ulaziti u nekakve nejasne angažmane. Čini se da će tako Livno usred zime ostati bez grijanja iz gradske toplane. Institucije koje su se grijale na toplanu su pronašle alternativne izvore grijanja, a problem ostaje za oko 80 kućanstava kojima će uskoro od gradske toplane ostati samo hladni radijatori. Danas je u Širokom Brijegu održana peta redovna sjednica Skupštine Zapadno-Hercegovačke na kojoj je usvojen proračun ove županije u visini od 133,2 milijuna maraka. U ovogodišnjem proračunu izdvojeno 10,3 milijuna maraka za potporu obitelji s troje i više djece. Usvojeni prijedlog proračuna Županije Zapadno-Hercegovačke za 2023. godinu iznosi 133 milijuna maraka, što je za oko 13 milijuna maraka više u odnosu na prošlu godinu. Još jedna kapitalna investicija u ovom proračunu je gradnja obučno-edukacijskog centra od 7,5 milijuna maraka, izjavio je ministar financija Toni Kraljević. Podižu se i naknade za štićenike, dakle to su osobe s prostora naše županije čiji socijalni status nije takav i koji su nezbrinuti, a njihovo izbrinjavanje u adekvatnim ustanovama, staračkim domovima plaća županija Zapadno-Hercegovačko. Podižu se stavke i za sredstva za sport, sredstva za kulturu. Oko 400 tisuća maraka na dvijema pozicijama se podižu stavke za tekuće prijenose braniteljima, a jedna se odnosi naravno na onaj zakon, odnosno isplatu egzistencijalne naknade, gdje je pomaknuta i dobna granica, dakle, za ostvarivanje tog istog prava. Komentirajući situaciju u riznici, Kraljević je ocijenio da je ona stabilna i zdrava. Županija nema nikakvih obveza prema poreznoj. Ja ću podsjetiti kako se županija nije niti kreditno zadužila zadnjih 8 godina. Tako da što se tiče tog dijela, to možemo označiti, dakle, kao jednu povoljnu, kao jednu zdravu situaciju u smislu tih dugovanja i dugova. Također, danas su održana dva sastanka s predstavnicima sindikata osnovnih i srednjih škola. Tijekom ovog tjedna održat će se još jedan sastanak, nakon čega bi situacija trebala biti jasnija. Završni razredi i osnovnih i srednjih škola ovoga počinju u ponedjeljak, znači završni razredi ulaze u učionice, radi se na kalendaru za njih samo, onda vidjet ćemo što će biti dalje. Ja govorim stalno da se trebam držati svog resora i moj resor zbilja nije povećanje plaće, ali evo moram samo prokomentirati jer je na prošlom sastanku ministar financija im je rekao da je ipak to 10%. Podignute su stavke tekućih prijenosa za potpore poljoprivrednicima, potpore gospodarstvu, a uvodi se jedna novina u vidu plaćanja zdravstvenog osiguranja za korisnike stalne socijalne skrbi i za vjerske službenike. Iz Širokog Brijega odlazimo u Mostar, gdje su zastupnici Skupštine Hercegovačko-neretvanske županije usvojili prijedlog zakona o zaštiti od požara i vatrogastvu. Želja je da se ovim zakonom detaljno regulira ustroj profesionalnih vatrogasnih postrojbi i njihov status, kao i status dobrovoljnih vatrogasnih društava. O ovom zakonu i ostalim točkama današnje sjednice detalje donosi kolega Marin Suton. HNŽ se nalazi u ugroženom području. Svake godine imamo veliki broj požara. Donošenjem ovog zakona definiraju se odnosi između Županijske uprave za vatrogastvo i općina i gradova, ali i njihove obaveze. Riješen je i dio koji se odnosi na status samih vatrogasaca, gdje je bilo puno poteškoća. Odgovarajući dodaci na njihovu plaću, ovim zakonom predviđeno to može biti 30%, ali cijenimo da je to dobra stvar da vatrogasci u Hercegovačko-neretvanskom kantonu moraju imati bolji položaj i status. Naravno, riješeno je pitanje i određenih protupožarnih procedura kad su u pitanju i projektiranje, izgradnje objekata, nadzor, inspekcijski nadzor, tako dalje. Smatram da je ovaj zakon vrlo važan i po pitanju usklađivanja
jer odavno je bio na snazi, bila su dva zakona, ovim zakonom objedinjujemo ta dva zakona i mislim da se jedna cjelina sklapa jako dobro, tako da ćemo osjetiti na terenu i nova ulaganja u materijalno-tehnička sredstva u vatrogastvu, a svakako i ovaj dio vezano za kadrovska rješenja i njihova statusna pitanja. U ovom zakonu naglašena je i prevencija požara. Ravnatelj Uprave za civilnu zaštitu i vatrogastvo Eugen Ćubela naglašava kako je zakon rađen unazad 10 godina. Dodao je da čak 60% požara u federaciji se događa upravo u HNŽ-u. Imaćemo mogućnost, znači, da iz svojih vlastitih sredstava županije moćemo da formiramo te ili eskadrila ili već nabavku ti letilica i traktora za našu županiju. I očekujem potporu svih zastupnika i zahvaljujem se svima. Proteklih godina Uprava za civilnu zaštitu i vatrogastvo nabavila je 21 vozilo za vatrogasce, vatrogasnu opremu, a i dronove za rano otkrivanje požara. I sindikata vatrogasaca smatraju kako je ovo krucijalan zakon i da sredstva treba ulagati u ljude i vozila. Prije svega zahvalio bi se upravi što je nabavila već 21 vozilo i podijelila vatrogascima. Tu se postavlja i pitanje, mnogi mediji su prokomentirali nabavku aviona, ne nabavku helikoptera i ostalog. Mislim da je potrebnije uložiti u vozila i ljude, jer bilo kakav helikopter, i da ga imamo, opet moraju ti ljudi proći taj teren i pogasiti sve iza njega. Osim zakona o zaštiti požara i vatrogastvu, danas su se razmatrali prijedlozi zakona o dopunama zakona o sudskim pristojbama s tarifom, prijedlog odluke o potvrđivanju zamjenika županijskog javnog pravobranitelja, kao i prijedlog odluke o osnivanju privremenog povjerenstva za zakonodavno-pravna pitanja i privremenog povjerenstva za praćenje rada MUP-a, ljudska prava i građanske slobode. Nacrt programa aktivnih politika zapošljavanja za 2023. bila je tema današnjeg sastanka ravnateljice Federalnog zavoda za zapošljavanje Helene Lončar s predstavnicima županijskih službi za zapošljavanje. Za programe aktivnih politika ove će godine biti izdvojeno blizu 70 milijuna maraka i njime se planira obuhvatiti 13 tisuća osoba. U Vitezu je održan redoviti sastanak predstavnika Federalnog zavoda i županijske službe za zapošljavanje. Naglasak je bio na programima aktivnih politika za zapošljavanje, koje će se nakon što ih razmotre službe naći pred članovima Upravnog odbora zavoda. Procedura je sljedeća, dakle danas zadnje čitanje sa službama, da tako kažem, utorak već zakazan upravni odbor, nakon upravnog odbora mi ćemo objaviti naše programe na našem portalu i neki od programa će biti odmah operativni, a oni koji budu išli putem online poziva, jer dva programa idu putem online poziva, pripremamo teren za treći mjesec. Financijski plan zavoda je prošloga tjedna prihvaćen u oba doma federalnog parlamenta. Najavljuju unapređenje mjera kao i povećanje iznosa novca namijenjenih programima sufinanciranja, zapošljavanja i samozapošljavanja. Mi ćemo imati za aktivne politike cirka 70 milijuna maraka za 2023. godinu. Koliko je to ljudi planirate? Obuhvat 13 tisuća ljudi, dakle naš planirani obuhvat, s tim da obuhvat podrazumijeva i one koji su bili na određenim obukama koje organiziramo, dakle jer je stjecanje vještina jedan od ciljeva i drugi je cilj naravno zapošljavanje, odnosno podrška zapošljavanja. Da postoje velika zanimanja za programima mjera aktivnih politika, potvrđuju predstavnici županijskih službi. Kad je u pitanju Županija Središnja Bosna, zaista postoji veliki interes naših poslodavaca. U prošloj godini smo zaista realizirali veliki broj tih projekata. Za ovu 2023. godinu u nacrtu programa predviđeno je negdje oko 5 milijuna maraka za sufinanciranje zapošljavanja, a 1,5 milijuna za sufinanciranje zapošljavanja, znači, na području Županije Središnja Bosna. Za divno čudo, u protekle dvije godine mi smo značajno podigli postotak iskorištenosti raspoloživih sredstava u odnosu na neko ranije vrijeme. Ne kritiziram one koji su bili prije mene, jer i ja nisam u početku uspijevao sa svojim zaposlenicima povući sva sredstva. Međutim, korona kriza i ono što je slijedilo nakon toga, za divno čudo, ona imala je obrnute efekte, odnosno imali smo povećan broj korisnika, veći broj poslodavaca koji su bili zainteresirani za ova sredstva. Naročito uspješan program bio je ovaj o kome i danas razgovaramo, a to je služba u suradnji sa zajednicom, odnosno sa poslodavcima. To je jedna odlična mjera koja omogućava
da ne budemo ograničeni vremenskim rokovima, nego da možemo kroz cijelu godinu, kad se za to ukaže prilika, biti na usluzi našim poslodavcima. Koliko ove godine se izdvaja za županiju posao iz ovih mjera? Pa, prema onome što sam vidio iz ovog nacrta ovdje, bit će to negdje blizu 3 milijuna maraka. To je za naše, onaj, za naše gospodarstvo, koje je relativno malo u odnosu na druge županije na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine, jedan značajan iznos. Kako je kazano, javni pozivi za programe sufinanciranje zapošljavanja i samozapošljavanja trebali bi biti objavljeni sredinom ožujka. Od 30. siječnja do 1. veljače na Kupresu je održano FIS natjecanje u slalomu i veleslalomu. Utrka je ove godine okupila veliki broj domaćih i stranih natjecatelja. Prilog kolege Mateja Marinovića. Kao i protekli godin, utrke svjetskog skijaškog kupa stigle su na Kuprešku visoravn. Na ovogodišnjoj utrci nastuplo je preko 100 natjecatelja koji su stigli iz 20 zemalja diljem svijeta. To natjecanje se održava u nas godinama i to ima jednu svoju određenu težinu, jer ipak tu dolaze skijaši i delegacije iz cijelog svijeta. Oni su prezadovoljni iz prvog razloga što je hotel blizu skijališta, dakle ne moraju putovati, staza im je blizu, a drugo je sama staza, odnosno priprema staza. Da bi se održala trka uopće, staza se mora pripremiti prema FIS međunarodnim standardima. Lijepo vrijeme, pristupačne cijene i mnoštvo snijega privukli su ljubitelje snijega na ovu Kuprešku visoravn. Mnogi od njih na Kupre su stigli iz susjedne Republike Hrvatske, a kako nam i kažu, na Kupre se vraćaju i svake godine. Ovdje smo već 15 godina, dođemo u sezoni po par puta po dva dana. Savršeno, sve super, usluga super, ljubazni ljudi, prezadovoljni, ja i suprug. Evo, došli smo danas prvi dan i zaista se osjećamo onaj lijepo, evo, stvarno uslovi su zaista odlični, tako da uživam. Pošto smo trenutno tek došle, vrijeme je odlično, staze se čine skroz super, tako da. Je li vam ovo prvi put da dolazite na Kupre iz svih prijašnjih godina? Nije. Ja već bila par puta, pa ono, super je tu. Uvjeti na Kupresu ne mogu biti bolji. Znači, topovi rade svaku večer, snijega ima prirodnoga. Mislim da će sad uskoro past novi, tako da će biti savršeno idući 15 dana sigurno. Budući da je skijaška sezona kasno počela, domaćini se nadaju da će potrajati što dulje, kako bi barem nadoknadili gubitke nastale zbog nedostatka snijega potkraj prošle i početka ove godine. Vidjeli smo da prvi dio sezone nije bio baš zadovoljavajući. Međutim, evo, stvorili se vremenski uvjeti za proizvodnju umjetnog snijega, a nešto nam je palo i prirodnoga, tako da, evo, sve u svemu, mi se nadamo da ćemo ipak ovu sezonu uspjeti odraditi u najbolje moguće. Na kraju vrijedi istaknuti kako je pobjedu današnjoj utrci odnio Vilijan Petanjko iz Hrvatske. Bilo je to sve za večeras. Naše priče možete pronaći na našem portalu kao i na našim društvenim mrežama. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri.